počelo tiskanje glasačkih listića za drugi krug lokalnih izbora 2021. godine. U drugom krugu bit će tiskano ukupno negdje oko 4 miliona i 100 tisuća glasačkih listića. Cijena jednog je 27,5 lipa sa PDV-om. Uz to će se tiskati negdje oko 35 tisuća zapisnika i prijepisa zapisnika. Sav taj izborni materijal u drugom krugu bit će nešto preko 1 milijon i 200 tisuća kuna. I ono što vas sve zanima, negdje oko 25 tona papira će se potrošiti u ovom drugom krugu. U prvom je bilo 135 tona, pa evo, to je nekakva mala usporedba. Što se tiče dinamike dostave izbornog materijala, izborni materijal će se dostavljati od utorka 25. svibnja. Naravno, opet krećemo sa Dubrovnikom i Vukovarom i završava se u četvrtak 27. svibnja. Do kraja dana bi sav izborni materijal trebao biti na odredištima. Naravno, u četvrtak je to Zagreb i Zagrebačka županija. Dokaz da je svaki glas bitan, posebno na lokalnim izborima. Što se tiče jedinica gdje ćemo ponavljati izbore, odnosno imaju ih 7, to je u nedjelju 23. svibnja, 5 općina i 2 grada. Još je danas nekoliko predmeta na Ustavnom sudu vezano za zaštitu izbornog prava, pa ćemo točne podatke oko nedjelje 23. imati vjerojatno sutra ujutro, a mi bi utorak objavili da popis svih gradova, općina i županija gdje se održava drugi krug izbora. Ono što sad znamo je 157 jedinica lokalne samouprave sigurno, to vam je 14 županija, grad Zagreb, 55 gradova i 87 općina. Postoji još eventualno 2-3 općine, vidjet ćemo i 1-2 grada koji će ući u tablicu. Ono što samo za kraj da kažem, da vas ne zbuni, ako ćemo imati 60 gradova i 90 općina gdje imamo drugi krug, to je 150 jedinica, a mi vam objavimo da će se u 400 gradova i općina održavati izbori, to je zato što će se u gradovima koji su izabrali u prvom krugu gradonačelnika ili općinskog načelnika u općini, a održavaju se izbori za župana. Naravno da će biti svi birački odbori i sva biračka mjesta kao i u prvom krugu, zato što se bira razina župana. I onda vam je to puno veći broj, bit će negdje oko 5400 biračkih mjesta, u prvom krugu je bilo 6572, znači negdje oko 80% biračkih mjesta će biti u drugom krugu, odnosno na prvi. Evo, to su osnovni podaci vezano za glasačke listiće, za dostavu. Naravno smo gradska vijeća, mjesne odbore, gradsku skupštinu, imat ćete jedan listić u Zagrebu, bijeli za gradonačelnika.